Splitski festival je kulturno dobro ovoga grada. To se pomalo zaboravlja. Njegova tradicija, gotovo duga 6 desetljeća, je ravna Hajdukovoj ili Opernoj, odnosno HNK-u. I ovo je grad kulture i Splitski festival je jedna glazbena meka koja je nekad konkurirala San Remo. To smo nekako zaboravili. Ali kako je kod nas sve devalviralo, tako i ta Splitski festival je došao na nekakve, recimo, grane da mu svi nešto ne valja. Meni sve valja. Meni sve valja na tom festivalu, jer ovo je prokleti ili normalni ludi grad, kako sam jedne godine napisao jednu pjesmu. Dakle, sve što ne valja ja podržavam. Dokaz tome je da Split nije izgubio neke vrijednosti, pa i moje učešće, skromno, ja bih rekao, ja sam 40, gotovo 40 godina na festivalu, bilo kao skladatelj, bilo kao kantautor, bilo kao šef presa, bilo, volio sam to opće dobro, kulturno sam volio, ja sam naposljetku čovjek iz kulture koji je došao u estradu, ne obrnuto da iz estrade došao u kulturu, to nije zanemarivo, znači, dakle, festival i glazba koja se tu sluša je daleko više od onakvog populističkog pristupa koliko se misli i koliko se pokušava u javnosti prikazati, ja bih rekao iz neznanja. Meni osobno je čast da mogu s takvim pjesmama autorskom riječi, što također nije zanemarivo, Splitski festival njeguje te autorske riječi, dakle posebno ta simbioza stiha i glazbe koja mora biti na neki način vrhunska, ljudi moraju nešto ispričati, ne samo nešto ispjevati. Ja se nadam da ta moja urbana pjesma koja je okrenuta kanconi, šansonjerima tipa Pierangelo Bertoli ili Lucio Dalla su male sličice iz mjesta, jer svaki šansonjer mora imati na umu da pjesma koju pjeva je mala drama sa uvodom, razredom teme i zaključkom. Ja se tako i ponašam. Moja ovogodišnja pjesma nosi naslov Veljača pokaže zube. Jasno, to je naš dijalektalni pristup. Veljača je prevrtljivi mjesec, a žene su isto prevrtljive, pa onda smo kombinirali i veljaču i žene. Eto, pozivam vas da dođete na Splitski festival. Moja malenkova će vas počastiti vrlo intimnim stihovima, šansonjerice okrenuti sebi, ne trebaju klape, trebaju malo pljeska na prokurativama, ja ga uvijek dobijem.